Iako stoljeće prosječenosti 18. vijek još uvijek nije sklono naobraženosti žena, ipak Dubrovkinje i Dubrovačka ženska mladež svojom su duhovnom usmjerenošću čitanjem pobožnih dijela širile kulturne obzore i naobrazbu. Zanimljivo je kako je u toj maloj kulturnoj sredini djelovalo nekoliko žena književnih stvaralaca. Dubrovačke pobožne pjesnikinje prevode, pišu stihove i na biblijskim predloštima stvaraju spjevove koje smještaju atmosferu dubrovačkog građanskog života, uplećući svoje stihove pouke i religiozne sentencije. Jedna od njih